Danas razgovaramo s Marijanom Butorcem, jednim odličnim trkačem. Marijane, dobar ti dan i dobrodošao u naš podcast. Dobar dan i hvala što ste me pozvali da budem gost u vašem podcastu. Ja sam rekao, evo sad kad smo nas dvojica malo čavrljali prije ovog razgovora, da ćeš nam ti baš onako točno reći, da ja ne bi sada brljao podatke, kojim sportom se baviš? Pa evo, ja ću pokušat možda približno, znači bavim se već 7 godina aktivno trail trčanjem i u zadnje vrijeme bavim se skyrunningom koji je zapravo, ajmo reći, isto jedna vrsta trail trčanja, samo što se zapravo radi o trčanju na nešto većim visinama i tako, ajmo reći, možda tehnički zahtjevnijim terenima od samog traila, iako to se zapravo, na neki način su to ista skupina i vrsta sporta. 7 godina si dakle u ovom napornom, pa možemo ga nazvati i ekstremnom trčanju. Jesi li i prije trčao? Pa zapravo prije sam igrao pomalo sve sportove, znači od osnovne škole koji svi moji vršnjaci, i onda sam u zadnje vrijeme sam nekako, supruga je prva krenula sa nekakvim trčanjem, onda sam i ja krenuo s njom i odabrali smo tako prvu utrku i evo sad smo obadvoje, ajmo reći, dosta aktivni po tom pitanju. Jedna lijepa obiteljska priča, ako mogu tako reći. Imate i djecu, hoće li oni se naučiti na trčanje? Evo, mlađi sin Leo već je pomalo s nama krenuo, čak i trči neke utrke, a dok stariji Dino trenutno ne pokazuje interes za trčanjem, on je u nekakvim drugim svojim školskim aktivnostima. Spomenuo si nam trail, spomenuo si i skyrunning. Koliko se, ajmo prije nego što krenemo s pripremama, koliko može ili smije jedan trkač u jednoj godini istrčati tako teških ekstremnih utrka? Pa vi možete pokušati, mislim to je ovisi koliko dugačkih utrka, ako govorimo o nekakvim ultra utrkama preko 100 i više kilometara, 100 milja ili nekakvim ekstremnim, još ekstremnim od koje idu i do 300-400 km, možete jednu, dvije, neki trče i više, međutim velika je vjerojatnost da ćete se ozlijediti, pa evo i sad sam sam nakon ovih 2 utrke sam spojio u 6 dana, što mi je pametno i trenutno mi 2 prsta trnu na nogi, ne znam da li će uopće ikada i oporaviti se, jer sam napravio 100 milja, pa onda na svjetskom prvenstvu 70 km u nekakvom jakom intenzitetu, tako da ovisi od osobe do osobe, ali svakako se ne preporučava previše. Kad si spomenuo te 2 utrke, nas dvojica smo se čuli između jedne i druge. Kratki podsjetnik za naše gledatelje. Što je bilo i kako je bilo? Pa evo, znači prvo sam nastupio na UTMB ili Ultra Trail Mont Blanc, na najmasovnijoj svjetskoj trail utrci koja se trči u Chamonixu u Francuskoj zadnji vikend u 8. mjesecu i gdje svoju put do pobjede na 5-6 dionica pokušava naći preko 10.000 natjecatelja. Ja sam nastupio na toj baš utrci koja se zove UTMB, koja je 177 km sa 10.000 visinske, znači 10.000 akumuliranog uspona i spusta sa startom u Chamonixu i trči se znači iz Chamonixa, iz Francuske preko Italije, Švicarske i ponovno sa ciljem u Chamonixu i uspješno sam to završio za 29 sati i 17 minuta. Nadao sam se da ću biti nešto brži, međutim zadnju trećinu utrke sam se, ajmo reći, kolokvijalno raspao i do kraja sam, znači, htio sam završiti, tako da to moje planirano vrijeme ili vrijeme kojem sam se nadao je ipak bilo nešto sporije, ali opet kao takav sam zauzeo 158. mjesto, 15. u svom godištu u konkurenciji 2750 trkača iz čitavog svijeta. Tako da sam s te strane zadovoljan. Moja supruga Dijana je trčala utrku 57 km i ona je također uspješno
završila. Inače, to je jedan onako event koji, kad dođete tamo i vidite sve te ljude i da taj kraj živi, zato to je zbilja nešto što čovjek treba pokušati. Druga utrka? Druga utrka... Tjedan dana nakon ove. Tjedan dana ispalo je tako da sam se ja zapravo na UTMB, to mora ići preko Lutrije, plasirao prije, onda u međuvremenu smo saznali datum da je svjetsko prvenstvo u Španjolskoj nedaleko od grada Sorije, da je zapravo tjedan iza toga i onda sam se ja otišao sam na kvalifikacijsku utrku i tu sam se uspio kvalificirati i onda mi je bilo žao da to propustim i onda sam nisam to planirao jer najprije sam morao vidjeti kako će završiti ova u Francuskoj. Naravno kad sam vidio da sam barem koliko toliko pokretan, odlučio sam sa reprezentacijom otići u Španjolsku i nas 15 je predstavljalo dostojnom hrvatsku reprezentaciju i ukupno smo zauzeli 20. mjesto od 21. mjesto od 41 reprezentacije koja je sudjelovala. Meni je ovo izuzetno sam sretan jer Skyrunning u Hrvatskoj tek je u povojima i mi smo ove godine osnovali Skyrunning udrugu Skyrunning Croatia. Ja sam dopredsjednik te udruge i koja okuplja sve te zaljubljenike diljem Hrvatske i radimo nekakva događanja. Radimo događanja na području naše županije, vjerojatno ste bili svi već svjedoci ove godine da smo imali Sky Snow Visočica na području naše lokalne samouprave, nakon to, koja je bila ujedno kvalifikacijska za svjetsko prvenstvo u Sky Snowu, na kojem sam također nastupio početkom godine, znači ove godine, ajmo reći 2 svjetska prvenstva. A u 6. mjesecu smo imali iz Baške Štarije gdje je Sky utrka također bila kvalifikacijska za svjetsko prvenstvo i na taj način se moglo i kvalificirati na ta natjecanja. Uzeo si mi sljedeće pitanje iz usta, ako mogu tako reći. Htio sam te pitati, znači reprezentacija postoji i odmah koliko je lakše u jednom tako teškom sportu kad imaš ipak neku organizaciju iza sebe? Ja moram reći da postaje nam sve lakše i lakše, iako mi smo zapravo prvi put kao reprezentacija organizirali se prošle godine kad smo dobili poziv na Europsko prvenstvo koje se održavalo u Crnoj Gori, a organizirao ga je Skyrunning Savez Srbije i Crne Gore. Nakon toga smo se odlučili organizirati tu udrugu i mi smo sad članica Svjetske Skyrunning federacije i tek pomalo, znači, ajmo reći da stajemo na noge, pokušavamo i tu se zahvaljujemo svima koji nam pomažu. Evo, ako smijem ovom prilikom, htio bi se zahvaliti i turističkoj zajednici grada Gospića i na čelu sa Majom Strilić, koja je Skyrunning reprezentaciji Hrvatske, znači na natjecanju na kojem smo bili, kupila jakne i evo, cijela Hrvatska je znala da je to napravila naša turistička zajednica. Još jednom im se zahvaljujem, kao što se zahvaljujem i svim onim drugim sponzorima koji su nam pomogli kako bi mi barem većim dijelom pokrili barem troškove puta i smještaja u Španjolskoj. Ajmo malo o onoj sportaškoj pripremi, ako mogu tako reći, uistinu teške utrke. Kako se pripremati? Trčiš li ti svaki dan neke jake staze? Dobro, znači radim sa svojim trenerom Damir Mesecom koji je u Našicama, kojeg isto pozdravljam. Radimo znači online i telefonom i tako čujemo se, video, sve moguće tehnike. Znači na temelju nekakvog, evo sad je rećemo početak iduće sezone. Znači sad otprilike radimo, nismo još napravili, radimo plan za iduću sezonu i odredi se nekoliko prioritetnih utrka koje su takve na koje ćeš otići i onda se sve prema njima tempira. Naravno da vi u tom dijelu imate nekakav uvodni dio pa sve što on od mene traži, ja pokušavam to ispoštovati. Naravno uz obaveze sve ovo nije to baš ni jednostavno. Da, to sam te baš htio pitati, to nije sport od kojeg možeš živjeti, ne možeš biti profesionalac i radiš, koliko je to sve teško i uskladiti?
Pa dosta teško je uskladiti, ali evo ipak nekako nalazim vrijeme i volju, tako da u onim, ajmo reći da ja treniram 6 dana u tjednu, gotovo u danima ili mjesecima kad dolazimo u nekakve intenzivnije pripreme, znači 2 mjeseca pred utrku, taj volumen treninga se povećava, pa evo reću samo jedan ovako, iako taj moj volumen treninga uopće nije nekakav koji je velik, to treba biti još veći, ali jednostavno mi se prilagodimo mom poslu i svemu, rećemo 6. i 7. mjesec, svaki mjesec imao sam preko 60 sati treninga, što ispada 2 sata dnevno, s tim da to vikendom bude po 7-8 sati kroz tjedan, tako da pokušavam koliko mogu. Volim sportaše, pogotovo kad se bave ovako nekim težim sportom, uvijek pitati za prehranu, postoje neka pravila? Ja se hranim normalno, iako sad sam u nekakvom istraživanju, pa ću pokušati nekako sa Kineziološkim fakultetom u Splitu nekakvu prehranu malo iz tog crijevnog bioma, da se vidi utjecaj hrane na performanse i tako, to je sad nešto ono. Inače, prehrana nam je uobičajena i normalno, naravno da sama utrka, ultra utrka također ima svoj nekakav protokol u kojem se vi morate, znači tijekom utrke morate imati energiju, a koju dobijate iz hrane. I to se uglavnom hranite, znači za vrijeme utrke energetskim gelovima, pločicama i svim drugim što možete probaviti, jer vrlo često se desi da vam nakon 10 sati organizam neće, rećemo, uopće da prihvaća nešto od tih, pa morate ići na neku rezervnu opciju, pa nekima se desi da moraju odustati iz razloga što se ne može, jednostavno želudac mu ne radi kako treba na toj utrci. Ekstremni sport, da li bi mogao izdvojiti nešto što je još bilo, što ti je ostalo u pamćenju kao neka ekstremna, teška situacija? Pa ne znam, ekstremno teška situacija, rećemo na 2 ultre, moja ta prva ultra na koju sam išao prije 2 godine na Ultra Trail Dinaride, gdje sam dehidrirao nakon 2-3 sata i to je bilo sat vremena, sam bio na okrepnoj stanici, hranio se ispočetka, mislio sam da sam, što se kaže, gotov što se tiče te utrke. A evo, na ovoj utrci u Francuskoj bilo mi je zbilja, prvih 17 sati sam odlično izgleda, išao sam čak i brže nego što sam planirao i onda sam se raspao i onda tad moraš znat onaj drugi dio na koji se pripremiš da će te bolit, znači bolit će te, paklovno će te bolit, ali te neće bolit 15 minuta, nego će te bolit 12 sati, ko što je mene bolilo, a neke boli 30 sati i tu više dolazi, znači osim tog nekakve tvoje fizičke spreme koju si prije pripremio, znači moraš u glavi biti svjestan toga da će te boliti. Svojedobno sam razgovarao s jednim, ajmo ga nazvati, cestovnim maratoncem koji mi je rekao da u nekoj fazi utrke imaš čak i halucinacije. Je li ti se to kad dogodilo? Moram priznat da to sam imao na toj prvoj ultra utrci, ali to mi je više bilo zato što sam proveo 2 noći to sam trčao 40 sati, patio se dole i onda znam da sam trčao prema Sinju i da sam imao one rasvjetne stupove gdje bi brojao 4 trčim, 1 šetam i to mi je uvijek onako bilo i rekao sam doću do cilja pa makar puzao, tako to je, ajmo reći, nekakav približno tim nekakvim halucinacijama. Spomenuli smo, dakle, da ti si, ajmo reći, 7 godina već koja je neka starosna dob kada bi se trkač čovjek mogao početi baviti s tim i kad prestati? Počet bi se trebalo čim prije, jer zapravo najbolji svjetski profesionalni trkači, to je u nekakvim godinama 30 do maksimalno 35. Sve nakon toga tvoje performanse, biologija je tu neminovna koji u drugim sportovima. Iako ovdje se rećemo sama izdržljivost ili endurance tvoj ti sa porastom godina ti ipak možeš produživanjem utrka. Znači na utrkama koje su ultre
ti ipak možeš biti konkurentan, nećeš biti konkurentan na utrci od 20 km gdje je znači, čista znači, performansa, dok je ovdje ulaze i ti drugi faktori, koliko si ti spreman da te boli i sve ostalo. Spomenuli smo Dijanu, pozdrav Dijani. Ko je kome kritičar, ko je kome savjetnik? Pa obadvoje smo, jedno drugom smo i potpora i kritičar i ja sam ovako malo više, ona je puno tu nekako stabilnija i odmjerenija i ona se neće, rećemo, na utrci izložiti nekakvom riziku, što je možda i dobro, obzirom i žensko i tako i majka, sve ostalo. A ja sam pomalo divlji, znači ja idem i evo sad sam u Španjolskoj, imam i sada taj prst koji mi je 2 mjeseca od toga, on mi je na utrci sam pao, on je iskočio, ja sam ga samo vratio i tako da to moraš imati malo u sebi divlje nešto. Imamo li još nekoga s našeg područja koji je za tvojim primjerom? Pa što se tiče trail trčanja na području naše županije postoji atletski klub Plitvice koji također ima svoje članove. Evo istaknuo bih da za njih trči aktualna hrvatska prvakinja u trailu Ivana Širić koja je također članica Skyrunning reprezentacije i jedan od ovih pokretača i njihovi ostali članovi unutar našeg kluba također jedno vrijeme su, iako sad sve manje, trčali i braća Šikić, ali ja bi unutar našeg kluba istaknuo osim Dijane, ja bi istaknuo još 2 naša člana. Jedan je Mislav Krmpotić, također reprezentativac Hrvatske, ali u disciplini ultra trčanje na cesti, koji je prošle godine nastupio na svjetskom prvenstvu na 24 sata u Beogradu i sad ima nekakve planove, evo za tjedan dana trči prvenstvo Hrvatske 12 sati, jedan od boljih ultramaratonaca u državi, a u zadnje vrijeme nam se priključio i moj kolega iz firme i, ajmo reći, naš gradski dečko tu koji se bavio dugo nogometom, Milan Čuljati, koji je na zadnjem polumaratonu u Zagrebu prije 10 dana svoje vrijeme značajno popravio i ukupno je bio 15. a u svojoj dobnoj kategoriji 3. tako da bi istakao nas 4 iz kluba plus naše sportske prijatelje iz atletskog kluba Plitvica. Tako da imamo 2 atletska kluba, imamo reprezentativaca, možda nam je to i najreprezentativniji sport u županiji. Da, baš tako. Kad te slušam, dolazi mi to na pamet upravo. Jednu riječ ste spomenuo negdje tijekom razgovora, to je novac, moramo nažalost o tome. Ima li problema? Kako se pa evo, ja taj dio, drago mi je da ste mi postavili to pitanje. Što se tiče novca, ja moram reći da sam ja ove godine zbilja potpomognut od jedinica lokalne samouprave sa naše županije, od Ličko-senjske županije, od mog atletskog kluba Velebit, koji je znači preko zajednice sportova osigurao sredstva. Zatim dobrih ljudi, evo možda bi tu istaknuo, nadam se da se neće naljutiti, Davor Ljevar koji nas svake godine me pomogne na naše poduzeće usluga, Obrt Dasović iz Brinja, zatim Brus Jerković također kad je vidio da se ja i Dijana bavimo s tim. Možda sam još neke ovom prilikom zaboravio, ja im se još jednom zahvaljujem, ali evo bit će prilike i na godinu da se svi pokažu. Kad si spomenuo na godinu, malo si već spomenuo i neke planove u ovom našem razgovoru, ali ajmo sad, što je ono prvo što je? Pa evo ovako, taman dok sam dolazio ovdje kod vas sam saznao, čuo sam se s ekipom iz Skyrunninga, tog Hrvatska, i onda je ispalo je da je svjetsko veteransko prvenstvo, ja sam već veteran, da je iduće godine u listopadu u Bugarskoj i ako se uspijem kvalificirati, posluži me zdravlje, sve ostalo, planiram da ću ići tamo, to je, ajmo reći, kraj godine prethodno, već sam prijavio 105 km Istre, to je znači naša najveća utrka u Hrvatskoj, možemo biti sretni, koja je dio UTMB World serije, što nije lako upast.
to trčim u 4. mjesecu, od većih utrka, to su ove koje su prioritetne i planiram se, ako upadnem preko lutrije, znači na jednu utrku Lavaredo Ultra Trail u Italiji u 6. mjesecu i onda se još čekamo datum za Europsko prvenstvo seniorsko u skyrunningu. Računam da će to biti tijekom ljeta. To su znači 4 prioritetne utrke, naravno ja sam dosta samo upao na Istru, ove sve 3 su opcija, moraš se kvalificirati ili biti izvučen na lutri, to je nekakav plan za iduću godinu, a vidjet ćemo što će se toga realizirati. Je li ovaj naš Velebit i cijelo ovo područje dobro za treniranje i za utrke? Naše područje je odlično i za treniranje i za utrke i evo već ove godine opet najavljujemo Sky Snow Visočica u 2. mjesecu. Imamo nekakve planove da je opet organiziramo. Kao i već to bi bila druga, a ove godine ako Bog da, odnosno iduće godine ako Bog da, imat ćemo jubilarni 5. Baške Oštarije trail koji je već tu se nekako ustalio 2. vikend u 6. mjesecu i gdje očekujemo da će utrka biti samo još bolja u odnosu na ove prethodne godine, a svakako bi evo iskoristio i priliku Stjepanu, da se zahvalim i Stjepanu i njegovoj kući, ako neću možda pogriješiti ime, Blue Moon i portalu Najbolje iz Like koji nas već godinama prate i koji su znači, nam nekakav support kao i svim ostalim portalima i medijima sa našeg područja, poput recimo Indirektno i svih drugih. I za kraj, Marijane, da li bi pozvao mlade ljude da se bave sportom? Bilo kakvim i ovim tvojim, naravno. Pa evo ovako, nekako trebaju svi krenut čim prije, znači i nikad nije kasno, ne moraš ti biti profesionalac, ko što nisam ni ja, jer profesionalno radiš nešto drugo, ali amaterski rekreativni sport je sigurno doprinosi i nekakvom općem zdravlju i mentalnom i svakom drugom i pozivam sve mlade da se aktivno uključe, a da ne čekaju 40. ko ja. Da. Hvala ti na gostovanju. Čuvaj zdravlje. Hvala i vama na pozivu. Evo, nadam se da ćemo imati prilike da se čujemo i sa još lijepih vijesti sa naših natjecanja. Svakako.